odlično, danas ćemo praviti sa Marijom malo to pro, da naučimo Marija kako da bori sve dečke koji misle da su jači od njega. Dakle, primimo ruke, primimo se za ruke, zglobno mislimo visoko, znači, odlično, prema sebi, prema sebi, ali ideš uvijek u fleksiju, ne u ekstenziju, je to odlično, odi bliži stolu, hop, cijelim tijelom lakat je dinamičan, odlazi i cijelim tijelom propadaš. Odlično, samo probaj, neću. Dakle, unutarnja rotacija, to ne želimo. Uh-huh. Želimo odvući protivnikovu ruku prema sebi, uh-huh, i cijelim tijelom, dakle, oboriti ruku. To odlično. Biće ti lakše ako ruku staviš, dakle, sa strane, ovdje, da možeš propast, aha, cijelim tijelom. Eto. Bome, Mario je bi tu mogao uzeti koju medalju po snazi zgloba. Odlično. Probaj još malo zglob iskoristiti, probaj više malo prema gore. Znači, zglob prvo se nesim na top, zglob unutra, e, bravo. Odlično. Ajmo, još jedno. Super, bravo. Ajmo još koja dobra tehnika. Imamo kuku, možemo kuku izvježbati. Moramo uvijek ruku u kontaktu biti. Od kuke prijemo malo niže, znači probaj više brzo ruku. Odlično, izravnaj zglob na početku uvijek kad krećemo. Znači, uđeš unutra, hop, i povlačiš, dakle, lakat prema sebi i otvaraš na prsi. Znači, unutra, hop, cijelim tijelom. Probaj samo se ne udaljavati nakon tijela. Uvijek kad krećeš, uvijek odi skroz na ruba, jasnoći, da iskoristiš bolje polugu. Hop, može. To. Bravo. Samo probaj još kukove, pazi. Znači, sve. Odlično, bravo, odličan si.